Kao i sve bolesti, moji dragi gledatelji, tako je rak u iznimnom porastu diljem svijeta. Zato sve informacije koje nama pomažu preventirati nastanak raka će biti od iznimne koristi. Tako da danas ću vam govoriti o jednom začinu koji se naziva kurkuma, koji je jedan od najboljih začina na svijetu za mnoge probleme, a specijalno ćemo razmišljati o sprečavanju rizika od nastanka raka. Današnja emisija će govoriti o kurkumi, zdravstvenim blagodatima kurkume, i ako pričekate do kraja emisije, dati ću vam informacije kako je idealan način konzumiranja kurkume u svakodnevnom životu, pa da prevenirate veliki broj bolesti i oboljenja, tako i sprečavate nastanak raka sa ovim mojim današnjim informacijama. Kurkuma je biljka koja ima duboke korijene u tradicionalnoj medicini, a njezina ljekovita svojstva već od tisućama godina predmet istraživanja i primjene. Ako postoji jedna biljka koja zaslužuje našu punu pažnju, to je svakako kurkuma. Njezini učinci na zdravlje su brojni i nevjerojatni, od jačanja imuniteta, ublažavanja probavnih smetnji do poboljšavanja stanja kože i smanjenja upala. Kurkuma je svestan i prirodan način unapređenja našeg zdravlja, što je nevjerojatno bitno za reći. Kurkuma je jedan od najistraženijih biljaka na svijetu, poznaje se tisućama godina i danas postoji više od 10.000 studija koji će ukazivati na ovo sve što vam bude sada rekao u smislu zdravstvenih blagodati. I vi kada konzumirate kurkumu redovito, što možete očekivati? Prije svega jačanje imuniteta. Kurkuma ima sposobnost modulacije, aktivacije različitih vrsta imunoloških stanica, uključujući T stanice, B stanice, makrofage i neutrofile. Kao i prirodne stanice ubojice, ove stanice igraju ključnu ulogu u borbi protiv infekcija i bolesti, čime kurkuma pomaže u jačanju vašeg imuniteta. Kurkuma također povećava odgovor antitijela, što dodatno poboljšava imunološki sustav. Ovaj aspekt je super bitan kao prevencija nastanka raka. Najjači dio našeg imuniteta se nazivaju prirodne stanice ubojice. To je on najbolji od najboljih našeg imuniteta. A one su upravo način koji će uništavati rak u vašem tijelu, sprečavati da nastane. Čim više imate tih imunoloških stanica, vaš rizik od nastanka raka značajno smanjuje. Čak i ako imate rak, ova situacija će vam značajno pomoći. Dakle, kurkuma je snažan pojačivač vašeg imuniteta. Poboljšavanje probave kurkuma se tradicionalno koristi za liječenje problema sa probavom. Ako vam je želudac ili crijeva upaljena, kurkuma može pomoći u smanjenju tih upala i ubrzati zaceljivanje oštećenja sluznice probavnog trakta. Osim toga, stimulira proizvodnju žuči, što dodatno pomaže u procesu probave, posebno u razgradnji masti. Pomaže kod mršavljenja. Kurkuma je poznata po tome što može potaknuti sagorijevanje masti u tijelu. Glavni sastojak kurkume, kurkumin, može suzbiti rast masnog tkiva, čime poboljšava održavanje zdrave tjelesne mase i sprečavanje nakupljanja masti u vašem tijelu. Vi nećete vjerovati, vi kada koristite kurkumu, ona je od onih prirodnih lijekova za zdravlje čak i vaše kože. Bolje će biti situacija vezano za ekceme, dermatitise, psorijazu, rozaceu, ali prirodan je način vidljivih smanjivanja rizika od bora, vidljivih znakova starenja. Čak i ako imate one ožiljke u vašem tijelu, ovdje vam kurkuma itekako može pomoći. Kurkuma isto tako je snažan prirodni lijek za zdravlje vaših kostiju. Kurkuma je izvor mnogih minerala poput kalcija, željeza, kalija, mangana i magnezija, koji su ključni za zdravlje kostiju. Kurkumin također potiče aktivnost stanica koje proizvode kost, dok istovremeno inhibira stanice koje razgrađuju kost. Ova kombinacija pomaže održavanju zdrave gustoće kostiju i sprečava gubitak minerala i samih kostiju. Kurkuma je jedan od najkrasnijih prirodnih lijekova za zdravlje vaših zglobova, moji dragi gledatelji. Artritisi, artroze, upala, otekline, bolovi, teška pokretljivost samoga koljena, kukova što najčešće biva, bolesna leđa, reumatoidni artritis, koristite za Boga miloga kurkumu. Jedan od dnevnih prirodnih lijekova upravo za ovakve vrste bolesti i oboljenja. Isto tako, kurkuma potiče cirkulaciju i pomaže u sprečavanju stvaranja krvnih ugrušaka, čime se smanjuje rizik od blokada u arterijama. Pomoću kurkuminovih spojeva krvne pločice se ne mogu samo tako lako zgrušavati, što omogućuje nesmetani protok krvi kroz krvne žile, čime se smanjuje rizik od srčanih bolesti. Detoksikacija jetre. Kurkuma također ima zaštitu za jetru, jer sprečava njezinu štetu uzrokovanu toksinima i pomaže u obnavljanju njezine funkcije, što pomaže proizvodnji žuči, što omogućava bolju detoksikaciju i sprečava taloženje masti u jetre, što je vrlo korisno u liječenju i sprečavanju masne jetre, moji dragi gledatelji.
Znate šta, mislim, kurkuma ima otprilike 100 dokazanih zdravstvenih blagodati. Još ću vam samo reći dvije koje su jako bitne. Biti će podržavanje zdravlja vaših pluća i podržavanje zdravlja vašega mozga. Bolje pamćenje, bolje fokus, bolja memorija, sprečavanje nastanka demencije. Sa kurkumom, moji dragi gledatelji, ajmo malo razmišljati kako ćemo kurkumu unositi u svoje svakodnevno zdravlje. Prije svega, da bi kurkuma imali maksimalan učinak, važno je kako pravilno je konzumirati. Samo uzimanje kurkume nije dovoljno, jer kurkumin, aktivni spoj u kurkumi, slabo je topiv u vodi i teško se apsorbira u tijelo. Evo nekoliko načina kako poboljšati apsorpciju kurkumina. Kurkuma i zdrave masti. Kurkumin se bolje apsorbira kada se uzima sa mastima poput kokosovog ulja, maslinovog ulja i avokada. Ove masti pomažu u rastapanju kurkume, čistim dostupnim apsorpcijom u samom tijelu. Ajde zapamtite dvije jako bitne stvari, moji dragi ljudi. Kurkuma je savršena, ali ona kao takva treba pomoć u našemu tijelu da bi ona puno bolje radila. Zdrave masnoće, maslinovo ulje, kokosovo ulje, avokado ulje, možete ih pomiješati, popiti, možete staviti u napitke, u jela bez problema. Kurkumu stavite recimo sa kefirom i dodate malo kokosovog ulja, promiješate, popijete izvanredno. Kombinirate i sa zdravim masnoćama, kurkuma super. I još obavezno uvijek morate kurkumu kombinirati sa biberom ili piperinom. Ono što je najnevjerojatnija informacija vezano za kurkumu, vi kad nju malo iskombinirate sa samim biberom, kao što ću malo kasnije reći u jednom receptu, kurkuma djeluje čak 2000 puta više u vašem tijelu, zato je jako bitno napomenuti. Zdrave masnoće, biber i kurkuma su savršeni spojevi za naše zdravlje, pa onda ćemo na rizik od nastanka raka smanjiti na apsolutni minimum. Kako koristiti kurkumu? Prvo, kao začin u jelima. Najjednostavniji način za uključivanje kurkuma u prehranu je korištenje kao začin. Možete dodati kurkuma u mnoge vrste jela, od karija, juha, umaka, povrća, pa čak i u smutije. Kurkuma daje zlatnu boju, blagi okus, a istovremeno obogaćuje vaše tijelo zdravstvenim svojstvima. Savjet: dodajte kurkumu u jela koje uključuju zdrave masti, poput avokada, maslinovog ulja, kokosovog ulja i orašastih plodova. To će pomoći apsorpciji kurkumina, aktivnog spoja u samoj kurkumi. Ono što možete danas kurkumu bez problema kupiti u formi dodataka prehrane. To je možda ona najjednostavnija verzija. Kupite kurkumu sa zdravim masnoćama i piperinom već u samoj kapsuli. Popijete jedan puta dnevno i imat ćete sve ove zdravstvene blagodati. Kurkumu isto tako možete uzimati u napitcima kao što su zlatno mlijeko. Zlatno mlijeko je popularan napitak koji se sastoji od kurkume, mlijeka ili biljnog mlijeka poput bademljivog ili kokosovog mlijeka, maslinovog ulja i kokosovog ulja te crnog papra. Ovaj napit je ukusan i pruža mnoge zdravstvene blagodati. Sve vas koji interesira, čak sam i uživo radio jednom prije par godina zlatno mlijeko, jedan od mojih omiljenih napitaka. Napišite zlatno mlijeko, Mario Lab YouTube kanal na internetu, na YouTube tražilici i pronađite onda recepturu za zlatno mlijeko sa kurkumom izvanredno. Evo vam recept za čaj od kurkume. Čaj od kurkume je savršen način uživanja u prednostima ove ljekovite biljke. Može se piti kao zdrava alternativa običnim čajevima ili kao dodatak prehrani. Evo jednostavnog recepta za pripremu čaja od kurkume. Sastojci: 1 čajna žičica kurkume u prahu ili svježe narubana kurkuma, 1 šalica vruće vode, pola čajne žičice mljevenog crnog papra. Piperin u crnom papru pomaže apsorpciji kurkumina. 1 žičica meda po želji za zaslađivanje. 1 do 2 kapi kokosovog ulja ili maslinovog ulja, opcionalno za poboljšavanje apsorpcije kurkumina. Priprema: zagrijte vodu, stavite vodu na laganu vatru dok ne počne lagano kuhati. Dodajte kurkumu. U šalicu stavite kurkumu u prahu ili svježe naribanu svježu kurkumu. Dodajte crni papar. Dodajte mljeveni crveni papar kako bi poboljšali apsorpciju kurkumina u tijelu. Promiješajte, ulijte vruću vodu u šalicu sa kurkumom i paprom. Dobro promiješajte da se svi sastojci spoje. Dodajte masnoće, ako želite poboljšati apsorpciju kurkumina, dodajte malo kokosovog ulja i maslinovog ulja, po želji dodajte sad malo i meda. Kurkuma, med, možete čak dodati malo limuna ako vam to odgovara, zdrave masnoće, biber, super. Popijete jedan puta dnevno, 15 do 30 dana zaredom i značajno smanjujete rizik od svih onih bolesti i oboljenja, a rekli smo za današnju emisiju najbitnije vezano za sprečavanje nastanka raka. Kurkuma je jedna čudesna biljka koja nudi brojne zdravstvene koristi. Njene protuupalne, antioksidativne i antibakterijske osobine čine izuzetno vrijednim prirodnim lijekom za mnoge bolesti. No, da bi
zaista iskoristili njezine prednosti, važno je pravilno konzumirati kurkumu i razumjeti kako maksimalno iskoristiti njene aktivne spojeve. Uključivanje kurkume u vašu svakodnevnu prehranu može vam pomoći održavanju zdravlja, smanjenju upala i jačanju imuniteta. Činit će nezaobilaznim dijelom vašeg zdravog načina života. Birajte čajeve, napitke, smutije, prehranu, dodatke prehrane, šta god želite i na super prirodni i jednostavan način značajno ćete poboljšati vaše zdravlje. Za današnju emisiju je bilo najbitnije da shvatite da je jedan od najsnažnijih prirodnih antikancerogenih lijekova koji bi značajno mogli pomoći vašemu zdravlju. Ako vi znate bilo kakve informacije vezane uz kurkuma koje ja danas nisam rekao, molim vas dole ispod video zapisa pišite, komentirajte i ako mi ovaj video zapis pomogao i ako ga smatrate korisnim, jako bi bilo lijepo od vas da ga podijelite što je većim brojem mogućim osoba, jer ovaj video zapis će uskoro biti zaboravljen na internetu, otprilike 1 do 2 dana, a to je velika šteta, jer kada ove informacije dođu do većeg broja osoba, većem broju osoba ćemo pomoći. Ali ja ne mogu sve sam napraviti, ja trebam i vašu pomoć. Dakle, putem Facebooka, Instagrama, TikToka, putem YouTubea jednostavno objavite i podijelite i onda ćemo pomoći puno više brojem osoba diljem svijeta.